U nedjelju se održavaju izbori u Srbiji, a birači sa državljanstvom ove zemlje moći će da glasaju i u Zvorniku. Glasačka mjesta za izbore u Srbiji u nedjelju će biti otvorena i u Zvorniku, a za glasanje se prijavilo preko 1500 birača sa državljanstvom Srbije, kaže Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika. Svjesni činjenice koliko smo mi ovdje naslonjeni infrastrukturno prije svega na Srbiju i šta će nama značiti izgradnja autoputa do Šapca, odnosno brze ceste do Loznice i na kraju nadamo se i brze ceste koja će od Loznice doći do mosta na Karakaju, do graničnog prelaza praktično. To za naš grad znači novi izlaz u svijet. Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika, pozvao je birače da ispune svoju građansku dužnost. Sve one koji su se prijavili želim pozvati da izađu i da podrže nastavak infrastrukturnih projekata na prostoru Republike Srbije. Opšti izbori u Srbiji biće održani u nedjelju 3. aprila, a u Zvorniku će se glasati na dva biračka mjesta, u osnovnoj školi Sveti Sava u Zvorniku i u osnovnoj školi u mjesnoj zajednici Branjevo.